izdeju u Hrvatskoj, što je danas jako bitno iz više razloga, a u stvari percepcija je u svijetu ono što prodaje proizvod. Ja mislim da bi kad bi Hrvatska uvela konkretno isključivost upotrebe najveće koncentracije biodizela koje je moguće koristiti u klasičnim dizel motorima na Jadranu, da se u hrvatskim marinama prodaje biodizel koji, odnosno dizel koji ima najveću koncentraciju bio razgradivog dizela u svijetu, mi bi s tim dobili na ekološkoj karti svijeta i takvih turista koji vole ekologiju, tako mjesto kako svi napori Hrvatske turističke zajednice koji god bili ne bi mogli ostvariti. Prema tome, a imamo takvih 30 marina sa 30 benzinskih postaja. Ništa, isok kek. Ali o tome treba promišljati i to treba raditi. Ja se za to zalažem, međutim, kad to dođe do realizatora, onda dođemo do ovih situacija gdje istovremeno je obitelji zagađivač i kontrolor. Ali meni nisu prijatelji. Pa ću manje o tome govoriti. I smatram da postoje stvarno stvari koje mi možemo i moramo Hrvatskoj napraviti. Mi moramo to čak i u okviru jednog ovakvog okruglog stola potaknuti da se o tome razmišlja, da se to provodi, jer tvrdim da je sve to provedivo. I naša je zadaća ovdje, ako pošaljamo nekakav apel prema svijesti Hrvata, da pokušamo nešto napraviti na lokalnoj razini, bez obzira na to da će u svijetu dalje biti veliki zagađivača, ali vlastitim primjerom i odnosom, čak i nekakvim obavezom prema svojoj okolini i našim naraštajima koji će ovdje rasti. Jasno da mi nećemo spriječiti rast populacije Hrvatske, jer svi ovi, da mi govorimo o tome da će ljudi napuštati svoja staništa, Hrvatska je jedna od boljih zemalja gdje će oni dolaziti, na tome budimo realni da će i kod nas se promijeniti vrlo brzo u idućih nekoliko desetaka godina sastav populacija Hrvatske. Ali moramo poslati poruku, moramo radi sebe to učiniti i radi naših budućih naraštaja. Moramo apsolutno tražiti da se promijeni energetska strategija Hrvatske, da se ona ponovo napravi na jedan vrlo odgovoran način, uzimajući u obzir sve moguće sada raspoložive tehnološka rješenja, da se poljoprivredna proizvodnja polako pretvara prema energetskoj proizvodnji za određen dio koliko možemo. Da moramo postati neto izvoznici biodizela i bioetanola, ista kao jedna poruka svijetu, i konačno to mora biti i u komercijalnoj funkciji. I jasno ovo oko WTO-a, regulatorne agencije za energetiku u svijetu, ne možemo puno napraviti, ali slanjem relevantnih ljudi na skupove u svijetu gdje bi oni mogli o tome govoriti, mislim da bi bilo puno bolje nego da šaljemo predsjednika u zadnjih 5 tjedana. Uz svu čast predsjedniku kao funkciju u državi.